Odlaskom gospodina Zukorlića sa mjesta muftije stvorili su se uvjeti, a iznad svega potreba da kao odgovorni ljudi, rasterećeni predrasuda i animoziteta iz prošlosti, izrečenih teških riječi, razgovaramo o onome što opterećuje sve ukupne životne prilike u Sandžaku, a sa ciljem prevazilaženja postojećeg stanja, pomirenja i ujedinjenja. Navodi se između ostalog u otvorenom pismu Rejsul Uleme Islamske zajednice Srbije Adema Zilkića, glavnom mufti Islamske zajednice u Srbiji, Mevludu Dudiću, kojeg poziva na razgovore o bezuslovnom ujedinjenju. Pismo prenosimo u cijelosti. Poštovani muftiju Efendija Dudiću, eselamu alejkum. Znam da ćete ovo moje pismo razljutiti i da ćeš sa prezirom gledati na njega, ali ja to činim u ime Allaha sa ciljem da kao odgovorni ljudi suočimo se sa realnošću, uvidimo svoju ulogu u njoj i pokušamo da izmijenimo postojeće stanje. To možemo ako želimo. Kao vjernik i visoko pozicioniran u zajednici sa teretom emaneta, ne bi smio dozvoliti da srdžba ili ego ovlada tvojim razumom, već volja Allahova da nađe mjesto u tvom srcu, tvojim razmišljanjima i u krajnjem u tvojim djelima. Prošlo je 8 godina i 5 mjeseci od kada nismo zajedno. Ovom prilikom ne bih ulazio u razloge niti to ko je manje, a ko više kriv, jer to neće donijeti rješenje. Svi smo krivi i pred Allahom odgovorni za sve što radimo, a svakako za ovo stanje u kojem se nalazimo. Odlaskom gospodina Zukorlića sa mjesta muftije stvorili su se uvjeti, a iznad svega potreba da, kao odgovorni ljudi, rasterećeni predrasuda i animoziteta iz prošlosti, izrečenih teških riječi, razgovaramo o onome što opterećuje sveukupne životne prilike u Sandžaku, a sa ciljem prevazilaženja postojećeg stanja i u konačnici pomirenja i ujedinjenja. Moj dragi muftijo, znaš da je izraženi ego Hazreti Muavije bio jači od mudrosti Hazreti Alije i da je ta činjenica ummetu donijela više hiljada izgubljenih najvrednijih glava. I jedan i drugi su muslimani, ashabi Božijeg poslanika, ali ono što ne smije biti jače u čovjeku od Allahovih normi nadvladalo je, pa je ta činjenica ispisala najmračniju stranu islamske historije. Svjedoci smo da je i naše ponašanje, baš kao i ponašanje u vrijeme ovih čestitih ashaba, ispisalo najmračniju stranicu historije Bošnjaka u Sandžaku. Zato očekujemo tebe da podhitno, a prije Ramazana svakako, susretnemo se i otpočnemo razgovore. Nužno je da prethodno isključimo sujetu, egoizam i želju za nadmoći. Imamo mi dobre džematlije, prelijepe džamije, vrijedne imame, uzorne institucije, ponosnu historiju, ali nam ne valja sadašnjost koja prijeti da ugrozi budućnost. Moju i tvoju možda ne, a našim mladima sa kojima se ponosimo i koji su cvijet našeg bića, sigurno da. Imajući u vidu činjenicu da islamsku zajednicu čine Bošnjaci, Albanci i drugi pripadnici manjinskih zajednica, predlažem da domaćini našeg susreta bude Rejs Kavazović i muftija Trnava. Obavještavam te da sam spreman halaliti sve učinjeno i izrečeno na moje ime i sva sporna pitanja i dogovarati i rješavati bez unaprijed određenih rješenja, već se rukovoditi postulatima vjere i onim pretpostavkama koje će biti najhajirnije za muslimane Sandžaka i ove zemlje. U očekivanju odgovora sa prijedlogom kad i gdje da se sastanemo, želim te uvjeriti da sam iskren u svojim namjerama i spreman na svaku žrtvu radi jedinstva ovog naroda. Isto očekujem i od tebe. Šta će nam pozicije, kabineti, skupocjena auta, telohranitelji, kad ćemo pred Allaha izaći goli, bosi, s rukama nizase, sa tovarom svojih dijela okačenih o vrat i patnji, trauma, ružnih trenutaka, uzdaha, suza ovog napaćenog naroda, a da nećemo imati ni jedno opravdanje za to. Uz iskren selam, tvoj brat, Rejs Adem Efendija Zilkić, kaže se u saopštenju za javnost Rijaseta Islamske zajednice Srbije.